Jesi li ikada osjetio da u sebi nosiš tako duboke rane da se čini kako ih je nemoguće izliječiti? Ta bol koja se vraća u potpuno neočekivanim trenucima, podsjećajući te na situacije koje bi najradije izbrisao iz sjećanja. Danas želim s tobom podijeliti istinu sposobnu vratiti potpunost u svako slomljeno područje tvog života. Zajedno ćemo zaroniti u Psalam 103, tekst koji nije samo prekrasna poezija, nego i božanski dekret koji razbija prokletstva i obnavlja sve ono što je neprijatelj pokušao uništiti. Ovaj psalam djeluje kao melem na ranjenu dušu, lijek za slomljeno srce i ključ za kidanje lanaca koji su te zarobljavali. David, čovjek koji je upoznao i najmračnije doline i najviše vrhunce Božje slave, ostavio nam je u ovim riječima mapu prema vlastitom preporođenju. Zamisli na trenutak, što ako bi baš ovaj dan mogao biti onaj kada Bog napokon skida teret koji tako dugo nosiš? Što ako bi se upravo sada mogle prekinuti okovi koji su sputavali tvoj duhovni rast? Psalam 103 nije tekst koji samo čitamo. Pozvani smo proživjeti njegovu stvarnost. Draga braćo, ako želiš iskusiti to nadnaravno iscijeljenje koje jedino Bog može dati, napiši odmah želim iscijeljenje kao izraz vjere, proglašavajući da si spreman primiti sve ono što ti Bog kroz ovu poruku želi darovati. I ne zaboravi uključiti obavijesti, da ne propustiš nijednu snažnu poruku kojom se ovdje dijelimo. Svaki novi video prilika je za preobražavajući susret s Gospodinom. Kad je David zapisao blagoslivljaj dušo moja Gospodina i sve što je u meni neka slavi sveto ime njegovo, postavio je ključnu načelu. Iscijeljenje započinje slavljenjem. Čak i kad to ne osjećamo, čak i kad nam okolnosti dovikuju suprotno, slavljenje otvara vrata Božjem djelovanju u nadnaravnoj sferi. David kao da je znao da, kako bismo iskusili puninu Božje milosti, moramo najprije priznati tko je Bog. U ovom psalmu otkrivamo Boga koji se ne brine samo za naše vječno spasenje, nego pazi na svaki detalj našeg postojanja. On je Bog koji oprašta sve tvoje grijehe i liječi sve tvoje bolesti. Primijeti, sve bolesti. Ne samo neke, ne samo one manje, nego baš sve. Kroz ovu poruku otkrićemo tajne skrivene u ovoj moćnoj Davidovoj pjesmi. Vidjet ćemo kako Bog uklanja prokletstva koja su mučila obitelji generacijama, shvatit ćemo na koji način On naše slabosti pretvara u svjedočanstva svoje slave. I što je najvažnije, na kraju ću s tobom podijeliti snažnu molitvu koja će zapečatiti ove istine u tvom duhu, donoseći oslobođenje i ozdravljenje u tvoj život. Draga braćo, ovo nije običan trenutak. Ovo je dogovoreni susret između tebe i Boga koji obnavlja, koji iscijeljuje i koji lomi svako prokletstvo. Krenimo na putovanje koje može u potpunosti promijeniti tvoje shvaćanje Božje ljubavi i moći. Došao je čas da ostaviš ograničenja prošlosti iza sebe i zakoračiš u puninu koju ti Gospodin sprema. Sada ćemo produbiti svoju perspektivu o iznimnom izobilju Boga koji oprašta. U prvih 5 stihova Psalma 103 David nas poziva na takvu bliskost s Bogom da mnogi od nas ni ne slute koliko je ona duboka. Blagoslivljaj dušo moja Gospodina i ne zaboravi nijedno njegovo dobročinstvo. Primijeti kako se David obraća samome sebi, opominjući vlastitu dušu da se sjeti Božjih dobročinstava. Koliko često i mi zaboravljamo na Božje blagoslove kad prolazimo kroz mračne doline. Evo prvog snažnog ključa za rušenje svakog prokletstva u tvom životu. Namjerno iskazivanje zahvalnosti. Kada se usredotočimo na Božje dobrobiti i počnemo ih nabrajati, u našem se duhu događa nešto nadnaravno. Mijenja se duhovna atmosfera oko nas. Upravo zato se neprijatelj toliko trudi da ostanemo fiksirani na svoje probleme, umjesto na Božja obećanja. On zna da srce puno zahvalnosti otvara vrata za još veću milost. A koja to dobročinstva David tako pomno spominje? On oprašta sve tvoje grijehe, liječi sve tvoje bolesti, izbavlja tvoj život iz jame, kruni te milošću i samilošću, ispunjava tvoj život dobrom da se pomladiš kao orao. Aleluja!
Svaka od ovih blagodati zaslužuje našu punu pozornost, jer zajedno čine temelj potpunog oslobođenja. Božje oproštenje nije nalik ljudskom, koje često vuče za sobom zamjerke ili stalno podsjećanje na pogreške. Kad Bog oprašta, on to čini u potpunosti. Prorok Mihej kaže da Bog baca naše grijehe u morske dubine. Izaija govori da ih udaljuje jednako koliko je istok daleko od zapada. Takav je Bog koji ne samo da oprašta, nego i izabire da se više ne sjeća naših propusta. Draga braćo u Kristu, možda se nosiš s teretom krivnje zbog nečega iz prošlosti. Možda vjeruješ da neki grijesi jednostavno ne mogu biti oprošteni. Dopusti da te uvjerim. Ne postoji grijeh veći od Božje milosti. Nema pogreške koju Isusova krv ne može pokriti. Ova oslobađajuća istina razbija krug osude i srama koji često hrani prokletstva u našem životu. Odmah nakon spomena oproštenja, David govori o ozdravljenju. On liječi sve tvoje bolesti. Između oproštenja i iscijeljenja postoji duboka povezanost. Često fizičke, emocionalne ili psihičke bolesti imaju duhovni korijen. Kad prihvatimo potpuno Božje oproštenje, time otvaramo vrata ozdravljenju na svim razinama. Isus je više puta pokazivao ovu vezu tijekom svoje zemaljske službe. Sjećaš li se onog uzetog kojeg su prijatelji spustili kroz krov? Prije nego što ga je iscijelio, Isus je rekao: otpušteni su ti grijesi. Time je otkrio duhovno načelo. Nerijetko oproštenje prethodi ozdravljenju. Ne smijemo zanemariti ni sljedeće obećanje. On izbavlja tvoj život iz jame. Ovo je vrlo ohrabrujuća poruka za sve koji se osjećaju kao da tonu u beznađe. Riječ iskupiti nosi značenje otkupiti plativši određenu cijenu, spasiti davanjem otkupnine. Isusovom žrtvom na križu Bog je platio najvišu cijenu da bi nas izvukao iz svake smrti. Draga djeco Božja, možda se suočavaš s okolnostima koje izgledaju bezizlazno. Možda su se prokletstva siromaštva, rastava, bolesti ili depresije ugnjezdila u tvojoj obitelji. Ali proglašavam u Isusovo ime: Bog iz Psalma 103 je Bog koji oslobađa. On je specijalist za pretvaranje jama u katapulte koje nas uzdižu na nove razine slave. Kao da to nije dosta, David nas podsjeća da Bog kruni tvoj život milošću i samilošću. Zamisli to. Kralj kraljeva stavlja krunu na tvoju glavu. Nisi stvoren da hodaš pognute glave, pritisnut teretom okolnosti. Stvoren si da kraljuješ zajedno s Kristom. Božja milost i samilost nisu tek apstraktni pojmovi. To je tvoje nasljeđe, tvoja kruna, tvoje pravo kao djeteta Svevišnjega. Na kraju David spominje obnovu poput orla. Prirodoslovci objašnjavaju da orlovi prolaze kroz proces obnove. Kada ostare povlače se u osamljena, visoka područja gdje čupaju svoja stara pera, čekaju da im izrastu nova i potom izlječu puni svježine. Na sličan način, Bog nas vodi na mjesta intime s njim, da bismo skinuli staro i odjenuli se u novo. Hvala Bogu za obećanje stalne obnove. Sada uđimo zajedno u dolinu emocionalnih povreda, put kojim se mnogi od nas boje krenuti, a ipak je prijeko potreban za potpuno ozdravljenje. U stihovima 6. do 10. psalma 103 David produbljuje opis Božje suosjećajne naravi, pokazujući nam kako Bog pristupa našim najdubljim ranama. Gospodin čini pravedna djela i pravdu svima potlačenima, izjavljuje psalmist. To je posebno obećanje za sve koji su doživjeli nepravdu od drugih, bili zlostavljani ili su im oduzeta prava. Možda si bio loše tretiran, odbačen, prevaren, ostavljen ili izdani prijatelj. Možda nosiš ožiljke toksičnih odnosa ili riječi oštre poput strijela. Dragi moji, Bog iz Psalma 103 vidi svaku tvoju prolivenu suzu. Bio je svjedok svake nepravde koja ti se dogodila i obećava učiniti pravednim ono što je bilo krivo. Ponekad želimo da pravda dođe odmah, točno po našim zamislima. Međutim, Božja je pravda savršena i stiže u savršeno vrijeme. On ne kasni,
niti reagira nepromišljeno, dolazi točno kada treba. U 7. stihu čitamo: objavio je svoje putove Mojsiju, sinovima Izraela svoja djela. Ovo je zanimljiva izjava jer razlikuje poznavanje Božjih putova od poznavanja njegovih djela. Izrael je vidio čudesa i vanjske manifestacije Božje snage, djela. No Mojsije, koji je težio bliskosti s Bogom, upoznao je njegove putove, njegovu narav, karakter i način razmišljanja. Mnogi od nas usredotočuju se na Božja djela, žudimo za iscijeljenjem, opskrbom, oslobođenjem i zaboravljamo tražiti razumijevanje Božjih putova. Kada shvatimo srce Oca, emocionalne rane gledamo drugačijim očima. Vidimo da čak i najteža iskustva mogu biti otkupljena za viši cilj. Zaustavimo se nakratko i zajedno pomolimo: zatvori oči ondje gdje jesi i ponovi za mnom. Nebeski Oče, dolazim pred Tvoje prijestolje milosti donoseći sve svoje emocionalne rane. Taj bol koji sam skrivao, uspomene od kojih sam bježao, riječi koje mi još uvijek odzvanjaju u glavi, sve to predajem u Tvoje ruke. Otkrij ono što je sakriveno, kako bi mogao izliječiti ono što je ranjeno. U Isusovo ime. Amen. Nastavljajući hod kroz ovaj psalam, susrećemo jednu od najutješnijih tvrdnji o Božjoj naravi. Milostiv je Gospodin i milosrdan, spor na srdžbu i veoma bogat ljubavlju. To nije samo pjesnički opis, to je objava Božjeg karaktera koja potpuno mijenja naš pogled na emocionalne rane. Braćo, Božje milosrđe nije tek osjećaj, to je aktivna, preobražavajuća sila. Hebrejska riječ koja se tu prevodi kao milosrdan odnosi se na ljubav majke prema djetetu u njezinoj utrobi, duboka, instinktivna, do srži potresna ljubav. Tako Bog voli tebe, osobito onda kad si najranjiviji. Obrati pažnju na obećanje iz 9. stiha. Neće se do vijeka parbiti, niti će do vijeka gnjev čuvati. To znači da su razdoblja Božjeg ukora ili naizgledne šutnje prolazna. Emocionalne rane koje danas nosiš nisu tvoj konačni identitet. Postoji vrijeme određeno za iscijeljenje, trenutak obnove već zabilježen u Božjem rasporedu. To je sad jedan od najoslobađajućih elemenata Psalma 103. Svijest da Bog ne postupa s nama po grijesima našim, niti nam plaća prema našim bezakonjima. Ako Bog, koji je savršen u pravdi, izabire ne tretirati nas po našim zlodjelima, koliko bismo više i mi trebali iskazivati istu milost sebi i onima koji su nas povrijedili. Mnoge emocionalne rane opstaju jer stalno kažnjavamo sami sebe za stare pogreške ili odbijamo oprostiti onima koji su nas ranili. Ipak, oprost, i onaj koji primamo i onaj koji dajemo drugima, presudan je za iscijeljenje naših emocija. Oprost nije osjećaj, već odluka koja otvara brane kako bi božansko iscijeljenje slobodno proteklo kroz naš život. Kad pogledamo na križ Kristov, vidimo najsavršeniji primjer oprosta. U času najveće patnje Isus je rekao: Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Ako je Božji sin mogao oprostiti onima koji su ga mučili, uz njegovu pomoć možemo i mi oprostiti onima koji su nas povrijedili, a isto tako i sebi samima. Usmjerimo sada pažnju na izvanrednu istinu. Bog priprema za nas stol čak i usred prokletstava s kojima se mučimo. To je revolucionarna misao koju susrećemo u stihovima 11. do 14. Psalma 103, gdje David koristi snažne slike da nam otkrije veličinu Božje ljubavi. Jer kako je nebo visoko nad zemljom, tako je silno milosrđe njegovo nad onima koji ga se boje. Pokušaj nakratko pojmiti tu udaljenost od neba do zemlje. To je neizmjeran, beskrajni prostor. Toliko je veliko Božje milosrđe prema nama. Ne postoji prokletstvo toliko snažno da ga milosrđe te veličine ne može slomiti. Mnogi od nas nose teret negativnih uzoraka koji se ponavljaju u obitelji, ovisnosti, rastave, novčani problemi, bolesti. Nazivamo to međugeneracijskim prokletstvima koja se mogu činiti neizbježnima, gotovo kao da su upisana u naše gene. Ali Psalam 103 donosi nam istinu koja oslobađa, koliko je istok daleko od zapada
toliko udaljuje od nas naša bezakonja. Dragi moji, razmisli o ovome. Ako kreneš putovati na istok, što dalje ideš, to se više udaljavaš od zapada. Zapravo nikad nećeš stići u trenutak u kojem će se istok pretvoriti u zapad. To je beskonačna udaljenost. Upravo na taj način Bog uklanja naše grijehe potpuno, neopozivo, jednom zauvijek. U tome leži ključ prekida međugeneracijskih prokletstava. Kad Bog oprašta i uklanja naše grijehe, prekida se lanac. Raskida se duhovna nit koja je održavala te negativne obrasce. U Kristu smo novo stvorenje, ne samo pojedinci koji su se promijenili, nego i novi početak za preobražene naraštaje. U 13. stihu dolazi jedan od najdirljivijih prikaza u ovom psalmu. Kako se Otac smiluje sinovima, tako se Gospodin smiluje onima koji ga se boje. Slika Boga kao suosjećajnog oca za mnoge je prevratnička, osobito za one čije je iskustvo zemaljskog oca bilo bolno. Možda si odrastao bez oca. Možda je tvoj otac bio odsutan, strog ili nezainteresiran. Takva iskustva često ostavljaju duboke rane i narušavaju našu sliku Boga kao oca. No Psalam 103 poziva nas da upoznamo drugačijeg oca, onoga koji suosjeća, razumije naše slabosti i gleda nas s nježnošću. Jer on zna da smo sazidani od praha, spominje se da smo samo prah. Misao iz 14. stiha istodobno nas i ponizuje i hrabri. Bog nema nerealna očekivanja. Savršeno zna tko smo, u kojim smo granicama i svejedno nas neuvjetovano ljubi. Ne iznenađuju ga naši padovi, niti se od nas ograđuje kad posrnemo. Za one koji se bore s prokletstvima odbacivanja, ostavljanja ili srama, ova je istina preokretna. Bog koji sve zna o tebi, svaku tvoju misao, svaku slabost, svaki neuspjeh, izabire te i voli bezuvjetno. Ne postoji odbacivanje toliko duboko da ga Božja ljubav ne može iscijeliti, niti sram toliko intenzivan da ga Božje prihvaćanje ne može raspršiti. Kad to zaista shvatimo, prokletstva u našem životu ne promatramo kao konačnu presudu, nego kao priliku da doživimo Božje oslobođenje. Svako ropstvo postaje potencijalno svjedočanstvo Božje preobražavajuće sile. Mnogi vjernici žive daleko ispod svoga duhovnog nasljeđa, prihvaćajući prokletstva kao nešto neizbježno. Zadovoljavaju se bolešću, siromaštvom, razorenim odnosima ili stalnim porazima, kao da je to Božja volja za njihov život. Ipak, Psalam 103 potiče nas da očekujemo više, da vjerujemo u obećanje stola koji je spreman čak i nasuprot najtežim okolnostima. U hebrejskoj tradiciji stol je simbol zajedništva, slavlja i zaopskrbe. Kad Bog prostire stol pred nama usred prokletstava, on javno proglašava svoju volju da nas ojača, donese nam radost i osigura pobjedu, čak i kad vanjski dokazi upućuju na nešto drugo. Prisjetimo se priče o Josipu u Egiptu. Nakon godina ropstva i nepravednog zatvora, što bi mnogi nazvali prokletstvom, Bog ga je podigao na poziciju vlasti i iskoristio da spasi brojne narode od gladi. Stol koji je Bog pripremio Josipu nije blagoslovio samo njega, nego je postao i izvorom dobročinstva za nebrojene ljude. Na isti način, prokletstva s kojima se danas boriš mogu postati tvoja najveća priča o Božjoj sili sutra. Slava Bogu! On ne samo da ruši prokletstva, on ih prepisuje u priče otkupljenja koje uzdižu njegovo ime i donose blagoslov drugima. Nastavljajući naše putovanje kroz Psalam 103, pozvani smo doživjeti puninu života u izobilju Božje milosti. U stihovima 15. do 18. David ističe ljudsku krhkost nasuprot vječnosti i nepromjenjivosti Božje ljubavi, dajući nam uvid u način života iznad ograničenja ovoga svijeta. Dani čovjekovi su kao trava, cvate kao poljsko cvijeće. To je dojmljiva slika prolaznosti i slabosti ljudskog postojanja. Kao trava koja je danas zelena, a sutra već nestaje, i naš je život kratak. Možemo biti puni energije u jednom trenutku, a već u sljedećem se boriti s vlastitim granicama. Ta bi nas slika mogla obeshrabriti,
da odmah iza nje ne dolazi trajna istina. Ali milosrđe Gospodnje ostaje od vijeka do vijeka nad onima koji ga se boje i pravednost njegova nad sinovima njihovih sinova. Kakva silna izjava! Iako je naš fizički život prolazan, Božja ljubav vječna je i prelijeva se na buduća pokoljenja. Djeco Svevišnjega, upravo to je temelj za život u izobilju, svijest da smo ukorijenjeni u nečemu puno većem od naše kratke egzistencije. Kada živimo s vidom usmjerenim na vječnost, naši se prioriteti mijenjaju. Trenutne nevolje gledamo u pravom svjetlu, dok nam duhovni blagoslovi postaju neprocjenjivi. Pavao je istu misao izrazio riječima: smatram doista da patnje sadašnjeg vremena nisu dostojne usporedbe sa slavom koja se ima objaviti u nama. Iako to kaže drugim riječima, on govori o istoj istini kojoj nas Psalam 103 poučava, da je naš zemaljski život sa svojim borbama i navodnim prokletstvima samo kratko poglavlje u vječnoj priči otkupljenja. Primijeti što David dodaje u 18. stihu: nad onima koji drže njegov savez i pamte zapovjedi njegove da ih vrše. Ovdje vidimo uvjet za puninu te vječne milosti: čuvati Božji savez i pamtiti njegove zapovjedi. To ne znači da Božju milost zaslužujemo svojim djelima. Naprotiv, radi se o tome da se postavimo na mjesto na kojem možemo primiti njegove blagoslove, živeći u skladu s njegovom voljom. Kao što lađa mora biti pravilno okrenuta prema povoljnom vjetru, tako i naše poslušanje postaje način na koji hvatamo povjetarac Božje milosti. U mojoj službi vidio sam brojne ljude koji su doživjeli čudesne preokrete kad bi napokon shvatili ovu istinu. Ljude koji su godinama bili pod teretom prokletstava, bilo da su to bili financijski problemi, poremećeni odnosi ili bolest, kako iznenada stupaju u nadnaravnu slobodu kada počnu živjeti po načelima kraljevstva. Jedan od prvih koraka prema životu u izobilju Božje milosti jest shvatiti da si stvoren za nešto više od običnog preživljavanja. Isus je rekao: ja sam došao da život imaju i da ga imaju u izobilju. Ne radi se o nekoj maglovitoj izjavi o materijalnom blagostanju, već o obećanju punine na svim razinama života: duhovnoj, emocionalnoj, odnosnoj, tjelesnoj. Biblijsko izobilje ne mjeri se količinom stvari koje posjedujemo, već kvalitetom života, mirom koji nadilazi svako shvaćanje, radošću koja ne ovisi o okolnostima i ljubavlju koja nadmašuje ljudske granice. To je istinsko bogatstvo kraljevstva, dostupno svima koji uče živjeti u izobilju Božje milosti. Sljedeći je ključ za doživljavanje takvog izobilja obnova uma. Pavao nas potiče: ne suobličujte se ovomu svijetu, nego se preobrazujte obnovom svoga uma. Mnogi vjernici ostaju zarobljeni prokletstvima jer i dalje razmišljaju po obrascima ovoga svijeta, umjesto da usvajaju način razmišljanja kraljevstva. Kada obnavljamo svoj istinama iz Psalma 103, da Bog oprašta, iscijeljuje, oslobađa, kruni i obnavlja, počinjemo uočavati mogućnosti ondje gdje smo prije vidjeli samo zidove. Počinjemo očekivati čudesa ondje gdje smo prije prihvaćali poraz. Počinjemo izgovarati život ondje gdje smo prije pristajali na smrt. Obnova uma događa se prvenstveno kroz uranjanje u Božju riječ. Kad razmatramo stihove ovog psalma, kad ih izgovaramo nad svojim životom, kada ih usvajamo u molitvi i slavljenju, oni postaju više od teksta. Postaju stvarnost koja oblikuje naša iskustva. Ne možemo zaboraviti ni važnost zajedništva s drugim vjernicima. Život u izobilju nije zamišljen da ga živimo u osami. Potrebni smo jedni drugima da bismo se međusobno podsjećali na vječne istine onda kad nas prolazne okolnosti pritišću. Potrebni su nam ohrabrenje, odgovornost i zajednička ljubav vjerske obitelji. I dalje u kontekstu tog ispunjenog života, Psalam 103 nam otkriva ključni aspekt Božje suverenosti i naše duhovne vlasti. U stihovima 19. do 22. David usmjerava naš pogled prema Božjem prijestolju, odakle izvire svaka istinska vlast i moć obnove.
Gospodin je na nebesima postavio svoje prijestolje i kraljevstvo njegovo svime vlada. To je izjava apsolutne vladavine. Nema područja našeg života, nema izazova niti prokletstva koje bi nas mučilo, a da bi bilo izvan dosega kralja kraljeva. Draga braćo, kad se suočimo sa situacijama koje djeluju nemoguće, strašnim dijagnozama, golemim financijskim krizama, odnosima koji se čine nepopravljivima, moramo se sjetiti ove temeljne istine. Božje je prijestolje iznad svega toga. Njegova vlast je vrhovna. Njegov autoritet je nesporan. U idućim stihovima David poziva čitave nebeske vojske da odaju slavu Gospodinu. Blagoslivljajte Gospodina, anđeli njegovi, jaki silom, koji izvršavate zapovjedi njegove slušajući glas riječi njegove. Kakvo snažno otkrivenje! Anđeli, nebeska bića iznimne snage, stoje u pripravnosti, čekajući Božje upute kako bi izvršili njegove odluke. A koje su to odluke? Mnoge od njih zapisane su u ovom psalmu: oprost, iscjeljenje, izbavljenje, obnova. Anđeli su poslani služiti onima koji su baštinici spasenja, djelujući u nevidljivoj duhovnoj stvarnosti da ostvare Božju volju u našem životu. To nas vodi k dubljem razumijevanju naše duhovne vlasti kao vjernika. Isus je objavio: dana mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Pođite dakle. On je tu vlast prenio na crkvu, opunomoćujući nas da govorimo u njegovo ime, da proglašavamo njegovu volju, da rušimo prokletstva i uspostavljamo blagoslove. Kada shvatimo vlast koju imamo kao djeca kralja, počinjemo se drugačije moliti. Naše molitve prestaju biti očajni vapaji i postaju molitve sigurne u Božji autoritet. Umjesto da od Boga prosimo da nešto učini u našim okolnostima, počinjemo koristiti ovlaštenje koje nam je već dao da bismo te okolnosti promijenili. U 20. stihu stoji da su anđeli jaki silom i izvršavaju njegove naredbe. Jasan je to slijed koji ne smijemo izgubiti iz vida. Najprije Bog izgovara naredbu, a zatim anđeli to provode u djelo. Kao Kristovi veleposlanici imamo privilegij izgovarati Božje zapovjedi, utemeljene na njegovoj riječi i usklađene s njegovom voljom, te promatrati kako se nebeske vojske pokreću da ih ispune. Zato su izjave koje se temelje na Psalmu 103 tako snažne. Kad izgovaramo: on oprašta sve moje grijehe, ili on liječi sve moje bolesti, ili on izbavlja moj život iz jame, ne recitiramo samo stihove, puštamo u pogon nebeske odluke koje anđeli imaju zadaću provesti. David psalam zaključuje općim pozivom na slavljenje. Blagoslivljajte Gospodina, sva djela njegova, na svim mjestima vladavine njegove. Blagoslivljaj, dušo moja, Gospodina. Zamijeti kako sve započinje i završava istom zapovješću. Blagoslivljaj, dušo moja, Gospodina. Kao da je David razumio da je slavljenje i početak i vrhunac našeg duhovnog puta. Kada slavimo Boga nasuprot prokletstvima, potvrđujemo da vjerujemo u njegovu vrhovnu vlast. Proglašavamo kako je njegovo prijestolje nedodirnuto, kako je njegovo kraljevstvo iznad svega i kako će njegov autoritet pobijediti svaku prepreku koja nas pritišće. Slavljenje nije samo reakcija na primljene blagoslove. To je moćno oružje koje ruši jaram i obara utvrde. Djeco kralja, vrijeme je da potpuno prigrlimo autoritet koji nam je u Kristu povjeren. Vrijeme je da govorimo gori prokletstava u našem životu i zapovjedimo joj da se pomakne. Vrijeme je da izgovaramo vječne istine Psalma 103 nad svakim područjem ropstva i gledamo kako ono biva nadnaravno obnovljeno Božjom silom. A sada, draga braćo, uđimo zajedno u snažan trenutak molitve. Pripravi svoje srce da prihvati sve što Bog ima za tebe. Ovo nije tek obična molitva, već proročki dekret, prelomna točka u duhovnoj stvarnosti koja dijeli ono što je bilo prije od onoga što dolazi. Pomolimo se. Nebeski Oče, svemogući Gospodine i stvoritelju svega, pristupam tvom prijestolju milosti hrabro, zahvaljujući krvi Isusa,
Slava neka bude tvom imenu. Ti si Bog koji oprašta, iscijeljuje, oslobađa, kruni i obnavlja. Uzvisujem te iznad svakog prokletstva, iznad svake bolesti, iznad svakog problema s kojim se danas suočavam. Gospodine, na temelju Psalma 103 proglašavam da opraštaš sve moje grijehe. Sada primam tvoj potpuni oprost za svaki grijeh, svaku pogrešku, svaki neuspjeh. Odbacujem svaku osudu, svaki sram, svaku krivicu kojom me neprijatelj pokušavao opteretiti. U Isusovo ime preuzimam slobodu koju donosi Božji oprost. Oče, tvoja riječ kaže da iscijeljuješ sve moje bolesti. Zato ti upravo sada donosim svako područje bolesti u mome tijelu, umu i emocijama. Zapovjedam svakoj stanici moga tijela, pokori se savršenoj volji Božjoj. Naređujem svakom virusu, svakoj upali, svakoj boli i svakoj disfunkciji da se povinuju autoritetu Isusova imena. Proglašavam da ista sila uskrsnuća koja je Krista digla iz groba sada djeluje u mom smrtnom tijelu, donoseći život, zdravlje i potpunu obnovu. Gospodine, ti izbavljaš moj život iz jame. Odbacujem svako prokletstvo prerane smrti, svakog duha poraza i svaku silu koja me vuče nadolje. Proglašavam da sam otkupljen, spašen i obnovljen. Sve što je u mome životu izgledalo mrtvo, odnosi, financije, poziv, snovi, sada prima Božji dah uskrsnuća. Ono što je neprijatelj namjeravao za propast, ti okrećeš na dobro meni i mnogima. Oče, sada primam krunu milosti i samilosti koju stavljaš na moju glavu. Odbacujem svaki lažni identitet, svako ograničenje i svaku negativnu etiketu koju su drugi ili ja sam stavili na moj život. Ja sam dijete kralja, okrunjeno Božjom naklonošću. Kamo god krenem, pratit će me tvoja milost i suosjećanje. Vrata koja trebaju biti otvorena, otvorit će se. Izvori koje trebam, doći će. Božanske veze pojavljuju se u savršenom trenutku. Gospodine, kao što se orao pomlađuje, tako proglašavam potpunu obnovu nad svakim iscrpljenim područjem moga života. Obnavljam svoju duhovnu snagu, fizičku energiju, mentalnu bistrinu i emocionalni mir. Odbacujem svaku kroničnu iscrpljenost, apatiju i izgaranje. Primam novi dah, novu viziju i novi žar. U Isusovo ime posebno razbijam prokletstvo Kose, koje je mučilo moju obitelj naraštajima. Taj se krug prekida na meni. Proglašavam da, kao što je istok daleko od zapada, tako si i ti udaljio to prokletstvo od moga roda. Danas započinje nova priča, priča blagoslova, naklonosti i Božjeg poziva. Oče, sjećam se da ti znaš koliko sam lomljiv, znaš da sam prah. Ne pokušavam pred tobom sakriti svoje slabosti, nego ih predajem u tvoje ruke, poput glinenog posuđa u rukama božanskog lončara. Oblikuj me, obnavljaj i usavršuj me na sliku svoga sina. Gospodine, priznam da je tvoje prijestolje na nebesima i da tvoje kraljevstvo svime vlada. Potpuno se predajem tvojoj suverenosti, vjerujući da su tvoji planovi prema meni planovi mira, a ne propasti, da mi dadeš budućnost i nadu. Baš kao što anđeli ispunjavaju tvoje zapovjedi, proglašavam da se i nebeske sile pokreću upravo sada, kako bi ostvarile tvoja obećanja za mene. Anđeli zaštite, anđeli opskrbe, anđeli vodstva, svi su u pokretu, služeći mi dok idem prema ostvarenju svog Božjeg poziva. Oče, proglašavam da će me tvoja dobrota i milosrđe pratiti kroz sve dane moga života. Svako jutro pojavljuju se novi dokazi tvoje ljubavi, nova čuda, novi izrazi tvoje bliskosti. Ulazim u novi ciklus blagoslova, na višu razinu pomazanja, na novu stepenicu duhovne vlasti. Ovu molitvu završavam istim riječima kojima je David okončao ovaj psalam, slavljenjem. Blagoslivljam te, Gospodine, svim bićem svojim. Ništa u meni ne zadržava slavljenje. Ti si dostojan svake slave, svake časti i svakog klanjanja. U moćno ime Isusa, ime koje je iznad svakog drugog imena,
molim i proglašavam da su ove istine ustanovljene. A svi koji se s time slažu, neka kažu Amen. Draga braćo u Kristu, ako je ova molitva dotaknula tvoje srce, ako si osjetio da se Božja sila kreće dok smo proglašavali te istine, molim te da sada učiniš nešto konkretno. Napiši u komentar Amen kao javno očitovanje vjere. Proglasi u duhovnoj stvarnosti da prihvaćaš ove istine iz Psalma 103, da odbacuješ svako prokletstvo i otvaraš se za sve blagoslove koje ti Bog želi dati. Ne zaboravi također podijeliti ovu poruku s nekim bližnjim, nekim kome je potrebno čuti ovu vijest o nadi i obnovi. Isti Bog koji razbija prokletstva u tvom životu želi se poslužiti tobom da donese oslobođenje i drugima. Budi oruđe iscjeljenja u rukama božanskog liječnika. Božja riječ kaže da smo u njemu više nego pobjednici. Ne samo pobjednici, nego više od pobjednika. To znači da ne pobjeđujemo samo prokletstva, već ih pretvaramo u svjedočanstva koja proslavljaju Boga i nadahnjuju druge. Upamti, iste riječi koje je David zapisao prije mnogo stoljeća imaju snagu preobrazbe i danas. Bog iz Psalma 103 je i tvoj Bog. Njegova obećanja pripadaju i tebi. Njegova vlast dostupna je i tebi. Živi u toj istini. Izgovaraj je iz dana u dan. Gledaj kako se svako prokletstvo pretvara u blagoslov, a svaka rana u izvor iscjeljenja za druge. Sve do našeg idućeg susreta, neka milost Gospodina Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga bude sa svima vama. Neka tvoj korak prati punina slobode obećane u Psalmu 103. Sloboda od svakog prokletstva. Ozdravljenje svake rane i život u Božoj svrsi za koju si stvoren. U Isusovo ime. Amen.